Hrvatske šume su ovdje kao dio i lovnog turizma i s obzirom da kako je kolega Uranjek rekao da je to općenito priroda na ovom području, a eto mi smo tu pa recimo većinski gospodarimo većinskim dijelom tog ovom privrednom dijelu, tom šumom, moram priznati da je onda ovaj dio jednostavno nešto što smo mi morali ući kao pokroviteljstvo, a i kako je gospodin dožupan rekao, moram priznati da mi je ono sad i velika čast što sam na ovome, jer pošto ovo, moram priznati, iako sam osjećaj, nisam imao takav prije, ali ovo je stvarno velika čast biti na ovakvom jednom pokrovitelji, dio ovakvog jednog skupa, odnosno ovakvog jednog sajma. Evo, samo to.